Dječja bolnica Kantrida, liječnica Jelena Roganović. Danas su djeca i liječnici dobili jedno pomagalo koje će im itekako koristiti. Da, zapravo najavljena je donacija klinici za anesteziologiju na ovom lokalitetu, ali definitivno je ovo poklon cijelom lokalitetu i svakom onom djetetu koje na Kantridi treba bilo kakvu vrstu anesteziološke potpore. Dakle, svako dijete koje se uspava, bilo radi nekog bolnog zahvata, bilo operativnog programa, sada ima jedan dodatni suvremeni bronhoskop. Znači aparat, ovo nije aparat, znači ovo je uređaj koji je u stvari medicinsko pomagalo, bronhoskop, služi za vizualizaciju gornjeg i donjeg dišnog puta u djece i odraslih u situacijama kada imate potrebu za tim. Koje su to situacije? To su situacije kad imate predmnijevano, otežano održavanje dišnog puta u anesteziji, kad imate strano tijelo za koje niste sigurni da li ćete moći ga izvaditi ili ne sa uspavljivanjem i kad imate bilo koju kroničnu plućnu ili akutnu plućnu bolest za koju sumnjate na nekakav uzrok, a koji bi trebalo vizualizirati, a nemate uvjete za ozbiljnije operativne zahvate u prvom koraku. Znači velika pomoć. Vrlo velika pomoć i vrlo dobra pomoć u situacijama kad niste sigurni da možete sa sigurnošću održati dišni put, a da pacijent pritom bude siguran. Riječki umjetnik Mauro Stipanov danas je na neki način zvijezda ove primopredaje donacije u Dječjoj bolnici Kantrida. To su uglavnom sve slike napravljene prošlog ljeta. To je motiv zračne jedne noćne vedute rijeke. A ostalo su lukobrani, sve je vezano za rijeku. Poslije se desilo na kraju izložbe ideja kustosice, cijele izložbe koja je predložila tu inicijativu i da aukcija ide u dobrotvorne svrhe, jer drugačije ne bi imalo niti smisla. Evo, u ime svih malih pacijenata zahvaljujem vam na vašem umjetničkom daru i vremenu koje ste odvojili da bi djeca dobila ovaj aparat. Hvala.